Na svetkovinu Svetoga Lovre, zaštitnika Požeške biskupije i njezina Caritasa, na otvorenom prostoru ispred biskupskog doma u Požegi središnje misno slavlje predslavio je Kiro Stojanov, skopski biskup u zajedništvu s biskupom Antunom Škvorčevićem te članovima stolnog kaptola i drugim svećenicima Požeške biskupije. Na početku misnoga slavlja okupljene vjernike pozdravio je biskup domaćin monsignor Antun Škvorčević, čestitajući im svetkovinu zaštitnika Požeške biskupije. Zahvalio je mladima koji su bdjenjem u crkvi Svetoga Lovra stvorili duhovno raspoloženje za veliko slavlje. Zamolio je Svetoga Lovru da svima pomogne kako bi bili jači od svih životnih nevolja, te poput njega ostali pobjednici u Isusu Kristu. Neka nas Sveti Lovro zastupa pred Isusom Kristom, te mu usred različitih nevolja uzmognemo biti vjerni u svojoj Požeškoj biskupiji. Preuzvišeni gospodine Kiro, pozivam vas da nas uvedete u ovo sveto slavlje, a vas, braćo i sestre, pozivam da uzmete u ruke sličicu koju ste primili i da zajednički sada uzdignemo pjesmu u čast Svetoga Lovre, pjevajući Svjedoče Kristov. U homiliji je biskup Stojanov progovorio o svetome Lovri i naglasio da primjer njegova života daje poticaj svima nama da promislimo o svom vlastitom životu. Ponosni smo na tu činjenicu da Sveti Lovro je jedan od zaštitnika grada Rima i zaštitnik najveće države Kanade. No nije mi namjera u ovoj homiliji govoriti o velikim vrednotama materijalne pa i duhovne kulture. Želim progovoriti o Božjoj riječi koja nam je u ovoj Euharistiji navještena. Pred nama je otvorena najmlađa knjiga Staroga Zaveta, knjiga Makabejaca. Ta bogonadahnuta knjiga svjedoči o velikoj hrabrosti braće Makabeja, o velikoj revnosti za obnovu i očuvanje otačke vjere, o čvrstoj vjeri u vječni život. Kao možda ni jedna knjiga Staroga Zavjeta, ona nam svjedoči najveću vrednotu života, a ta je sačuvati vjeru, ostati vjeran i onda kada se ta vjernost plaća životom, žrtvom, čak i životom, žrtvom života. Vjera se, draga braćo i sestre, ne da sakriti. Ona eksplodira u radosti. Netko je zgodno rekao, ne treba o Kristu puno govoriti. Treba tako živjeti da nas ljubi, ljudi pitaju za njega. I sada tvrdimo, više nego u bilo koje vrijeme povijesti, da se vjera danas može sačuvati samo svjedočenjem. Za prikazane darove karitativni djelatnici iz različitih dijelova Požeške biskupije prinijeli su dobra koja će biti podijeljena siromasima. Na svršetku misnoga slavlja biskup Antun je zahvalio Svetome Lovri što svojim primjerom i zagovorom Caritasove volontere potiče na žrtvu prema onima koji su siromašni i u potrebi, te stalno smišljaju kako u stanje ljudske nemoći unositi Isusovu blizinu. Zahvalio je biskupu Stojanovu što je kao svećenik i biskup podijelio s njima u Požegi ono što nosi u svom srcu, tako obnovio i učvrstio zajedništvo između Požeške i Skopske biskupije. Nakon svete mise u dvorani Svete Terezije Avilske održan je prigodni program za Caritasove volontere i korisnike Caritasovih usluga. Uslijedila su svjedočanstva i zahvalne riječi srednjoškolaca i studenata koji primaju materijalnu pomoć biskupijske zaklade, te su posvjedočili koliko im je biskupijska stipendija značila ne samo u materijalnom, nego i u duhovnom smislu izgradnje u zrele kršćanske osobe. Biskup Škvorčević uručio je najmaturantima katoličkih gimnazija u Požegi i Virovitici nagradu za posvjedočenu marljivost i uspjeh, te otvorio natječaj za učeničke i studentske stipendije u školskoj godini 2018. i 2019.